Hoće li gospodin Pupovac biti vaš prijedlog ili se ostaje pri tome što se tiče kluba? Pa dakle, poslije izbora za Europski parlament, idući tjedan, kada započne i zasjedanje Hrvatskog sabora, držat ćemo vjerojatno i sjednicu kluba zastupnika nacionalnih manjina, na kojoj ćemo razgovarati o ovoj situaciji, te dati svoj prijedlog konačan za predsjednika tog odbora. Ono što mi očekujemo da tko god da bude naš prijedlog, od nas osam, da to bude i usvojeno i poštovano od svih ostalih klubova i u Hrvatskom saboru, po istom principu po kojem je bilo poštovano i za sve ostale odbore, jer podsjetit ću da smo praktički jednoglasno izglasali sve predsjednike, podpredsjednike i članove svih odbora u Hrvatskom saboru. Prema tome ne vidim razlog da na ovom pitanju to bude drugačije. Dobro, zašto vi kao izbore zastupnika nacionalnih manjina još nemate prijedlog? Postoji li neki problem i među vama, među vas osam? Ne, stvar je bila tehničke prirode, kao što vam je kolega Radin govorio, dakle oko svih ostalih odbora oko kojima smo se usuglašavali nije bilo nikakvih problema. Problem je nastao dan ranije nego što će se glasati u Hrvatskom saboru, onda smo odlučili da možemo sjesti, probistriti situaciju, donijeti konačnu odluku da to ne bi bilo nešto ishitreno jer je dan prije postalo problem. A pošto je taj odbor zasjedao taj dan kad je bilo glasanje u 9 ujutro, nismo fizički stigli održati tu sjednicu na kojoj bismo donijeli taj konačan prijedlog predsjednika odbora za ljudska prava i pravo nacionalnih manjina. Tako da sve stavove i mišljenja ćemo prodiskutirati na klubu i da će s time u javnosti. Dobro, koji je vaš osobni stav? Kako ćete se vi postaviti ako se bude glasalo? Ja ću glasati za onaj prijedlog koji bude prijedlog kluba. Pa dobro, koji će biti prijedlog kluba? Pa to ne znam kad nije bilo još jednice. Treba li ostati pri tome što je gospodin Radin govorio o Pupovac? To ćemo vidjeti na klubu. To je vaš osobni stav. Kao što znamo i kolega Pupovac je isto u kampanji za Europski parlament i mnogi drugi kolege, tako da će se vjerojatno i slika Hrvatskog sabora u nekoliko promijeniti nakon izbora za Europski parlament, jer će neki kolege vjerojatno otići put Europskog parlamenta. Prema tome, nakon toga ćemo moći sjest pa donijeti odluku o tome tko će biti naš prijedlog. Ponovit ću, dakle, ono što ja očekujem, što je moj stav, da onaj tko bude taj prijedlog, dakle, legitimno je svih osam koji smo u tom klubu da budu prijedlog, ali onaj tko to u konačnici bude, ja očekujem da taj prijedlog bude izglasan u Hrvatskom saboru. Dobro, a tko odlučuje o tome tko će biti prijedlog od vas? Osam, ako mislim, možete imati osam prijedloga, neko mora doći tam pa klub na vašem klubu i reći toga i toga. Ko to radi? Pa dakle, klub odlučuje o tome, pa hoće to napraviti. Da, ali vi isto također u tom klubu, evo vi osobno šta mislite, ko bi bio najbolji vaš prijedlog? Za koga ćete biti? Dajte, nije korektno da ja prije sjednice kluba govorim u javnosti šta je moj prijedlog i šta ja mislim. Dakle, mislim da je kolegijalno i korektno da ja prije svega kolegama u klubu kažem svoje mišljenje, a onda da i ostatak javnosti upoznam sa time. Prema tome ne možemo prejudicirati niti naš prijedlog, niti našu odluku. Kao što sam rekao, nalazimo se u kampanji za Europski parlament. Neki od kolega iz našega kluba su isto u kampanji, ali iz ostalih klubova. Zasjedanje počinje, kao što ste vidjeli, u srijedu. Prema tome mislim da ćemo sredinom ili krajem idućeg tjedna biti nešto pametniji oko ovoga pitanja. Ja očekujem da će naš prijedlog biti očekivan, racionalan i utemeljen na argumentima znači i svem onome... Molim? Znači li to možda i na neki način uzmicanje pred Domovinskim pokretom, odnosno ako tražite neko drugo rješenje, da li to znači da Domovinski pokret diktira tu... Ali ja nisam rekao da mi tražimo drugo rješenje. Ja ne znam što je to drugo rješenje. Dobro, kako gledate? Niti sam rekao da je naše rješenje, kolega Pupovac, dakle ja sam rekao da će se održati sjednica kluba na temelju kojeg ćemo imati prijedlog, koji će biti naš konačan prijedlog i koji će ići na sjednicu u Hrvatski sabor. Ajmo ovako da samo da formuliram pitanje. Da li će na vaš prijedlog utjecati insistiranje DP-a da to ne bude ni nitko iz SDSS-a? Ne, pa nisu kolege u DP-u klubu zastupnika nacionalne manjine, oni imaju svoj klub. Kao, ali znate kao da što, se protive tome? Kao što mi nismo utjecali na prijedloge bilo kojeg drugog kluba. Niti kluba HDZ-a, niti kluba SDP-a, niti kluba Mosta, pa niti kluba Novojskog pokreta. Dakle, ali očito vas je to do sada pokolebalo. Jel vi do sada nemate rješenja? Vi ste mogli na prošloj sjednici... Ne, nije nas to pokolebalo. Rekao sam vam zašto. Nije bilo sjednice. Dakle, u momentu kad je to nastao problem, sutradan ujutro je bio je odbor za imenovanje. Dakle, tehnički se nismo mogli sastati jer ne žive sve kolege u Zagrebu i nismo se mogli sastati u jedan
iza ponoći da bismo donijeli tu odluku i taj prijedlog. Međutim, ja mislim da je nastalo mnogo drame oko nečega oko čega uopće nije trebalo biti drame. Zašto? Zato što svi odbori su izglasani jednoglasno i poštovala se volja svih klubova. Ono što ja osobno očekujem je da se poštuje volja kluba zastupnika nacionalne manjina kakva god ona bila i kogod da bude naš prijedlog. I to vrijedi za sve. Potpuno legitimno, razumljivo i prihvatljivo vaše mišljenje. Ali zašto vi još nemate prijedlog? Pa rekao sam. Možda bi bilo lakše da vi imate prijedlog i onda znamo o čemu je riječ. Ovako izgleda kao da ja sam vam, DP-a utječe na vaš... Gledajte, ja sam vam rekao, dakle, u četvrtak, prije održavanja sjednice u petak na kojoj se glasalo u odborima, je u javnosti nastao problem sa imenovanjem Odbora za ljudska prava i prava nacionalnih manjina. Mi tehnički nismo se stigli sastati da bismo formalizirali naš prijedlog. U petak ujutro u 9 sati je odbor zasjedao i donio je prijedlog tih imenovanja i poslao ga na glasanje. I u petak je to izglasano. Stav svih je bio, obzirom da je i stanka i da su europarlamentarni izbori, da napravimo stanku i da iznađemo rješenje za ovu situaciju. Ja mislim da je to rješenje, da će ono biti konačnici vrlo jednostavno, dakle, i to ću podijeliti na klubu kako ga ja vidim. Međutim, klub će se sastati vjerojatno idući tjedan kada započne zasjedanje Hrvatskog sabora i donijet će prijedlog za koji mi očekujemo da u konačnici bude i usvojen izglasan. Kogod to bio?